figuri, inače mi pokazujemo i učenicima, a i tandem putnicima, otprilike položaj tijela. Znači, položaj tijela mora da bude izvijen, glava prema gore, ruke u ovom položaju i noge maksimalno odvijene. Glava lijevo, pardon, desno i nazad. Da, da, da. E sad, šta je fora? Ima još ovako realno glavu. E, nema neki vrijedni sprem. Da, pa, pa. Daj sad, 1-5, odličan si bio, hvala. Šta da kažem, adrenalinski sport, ovaj, za prvi put si bio dobar. Znači, ovaj, sad znam zašto pite pjevaju, a pa dobro, Anto.
čast, ovo je diploma, jedan mali, kako bi rekao, gest od nas. Hvala. Nagrada za tu hrabrost koju si iskazao, skočivši tamnijem skok sa 3000 metara. I, Bogda, nadam se da se što je sa nama ovdje da skočiš i samostalni skok. Pa, vidjet ćemo, Bogda, hvala vam još jednom. Vidimo se, prijatelj.